Hrvatski radio. Prvi program. Uvijek prvi. Poštovani slušatelji, dobro vam večer. Nakon ekipe emisije U trendingu i nakon naših vijesti, sljedećih 50-ak minuta zajedničkog druženja u emisiji Uvijek prvi srijedom posvetit ćemo Ziliku, zimskoj likovnoj koloniji koja se već više od 50 godina, odnosno točno 50 godina, održava u Centru za pružanje usluga u zajednici Vladimir Nazor u Karlovcu. Ovu veliku obljetnicu uz redovne radionice za djecu, takozvani mali Zilik i veliki Zilik na kojemu stvaraju umjetnici, prati i posebna izložba otvorena u ponedjeljak u galeriji Vjekoslav Karas u Karlovcu, na kojoj se može vidjeti 150 radova iz fundusa Zilika. Zilik je doista jedna od najdugovječnijih i najposebnijih likovnih kolonija jer je osnovana još 1974. godine s ciljem da se djeci bez adekvatne roditeljske skrbi omogući druženje s umjetnicima koji kroz nekoliko dana u dom za djecu donose posebnu energiju, te se među njima često javljaju prava prijateljstva. Ove godine na Velikom Ziliku sudjeluje 13 umjetnica i umjetnika odabranih putem javnog natječaja, a na Malom Ziliku njih 5, koji su za djecu pripremili posebne radionice, svakoga dana s drugačijom temom i tehnikom. Pa je tako na Malom Ziliku sve započelo u ponedjeljak radionicom nadrealističnih likovno-literarnih igara akademske slikarice Jelene Sokić. Jučer su djeca stvarala posebne poruke na temu Odiseja u svemiru 2024. Četvrta uz budno oko kipara Vice Glibote. Danas je akademska kiparica Lucija Marin s djecom istraživala plohe, boje i vrste linija, a poslije podne su se okušali u tehnici akvarela. Sutra i preko sutra još se vaši mališani mogu pridružiti radionicama magistre primijenjene umjetnosti Nevene Živić i krenuti u potragu za srećom ili akademskog kipara Ivana Miđića i dizajnirati vlastiti eko pametni telefon ili eko mobitel. Kako je bilo na otvorenju u ponedjeljak, na izložbi i na Malom Ziliku, doznaćete ako ostanete s nama. Tako su počele pripreme za prvi Zilik koji je održan dakle 1974. godine. Te prve godine bilo je 12 samouknih umjetnika, 8 slikara i 4 kipara. Otvorili smo 50. Zilik i to tijekom dana Malim Zilikom, a navečer Velikim Zilikom. Razlika je u tome što u jutarnjim i poslijepodnevnim satima stvaraju mali umjetnici, a na Velikom Ziliku oni već koji su prošli škole, akademije, zapravo stvaraju, druže se i mnoga djela onda ostavljaju upravo domu za djecu u Karlovcu. Ove godine Zilik obilježava svoju 50. obljetnicu. Uz mene izbornica Sonja Šveć Španjol. Pa kako predstaviti zimsku likovnu koloniju u Karlovcu koja se održala toliko dugi niz godina? Pa ja bih ju najavila kao zaista jedinstvenu i možda najplemenitiju likovnu koloniju u Hrvatskoj, zato što je osnovana za i zbog djece bez adekvatne roditeljske skrbi. Oduprijela se zubu vremena i zaista pola stoljeća staža općenito u kulturi i umjetnosti je veliki staž, a kamoli kada je riječ o likovnim kolonijama. Njezina glavna svrha, misija, vizija jest pružiti djeci kvalitetne kreativno umjetničke sadržaje, a u ovih 50 godina nastala su i mnoga prijateljstva, neka i doživotna, između djece i umjetnika koji su pratili njihovo odrastanje i stasanje u odrasli život. A u ovih 50 godina možemo svjedočiti koliko likovnost pozitivno utječe na najmlađe u smislu da im razvija finu motoriku, da radi na socijalizaciji djece, na poticanju i razvoju njihove kreativnosti, mašte, ali i kritičkog promišljenja. Tako da Zilik može biti jedan od ponajboljih primjera koliko umjetničko i kreativno stvaralaštvo pozitivno utječe na djecu. Ono što se nikada nije mijenjalo i što od početka vodimo se nekako tom željom samih osnivača je to da ne zaboravimo
kome je Zilik namijenjen i koliko je on važan. Naravno, Zilik je probio granice Karlovca, pa čak i same Hrvatske. Zgrto je mnoga umjetnička dobra, imamo konkretan fundus, ali nikad nije bio fokus na tome, nego više, kako ja volim reći, na zgrtanju dobrih duša, odnosno umjetnika koji su spremni posvetiti i odvojiti svoje vlastito vrijeme i prenijeti to znanje i iskustvo u radu sa djecom. Na malom Ziliku doista možemo reći da sa djecom rade vrhunski umjetnici, vrhunski stručnjaci na svojemu području. Svatko donosi neku drugačiju tehniku, tako da svakog dana djeca uče nešto posve drugo i dobivaju tu jednu posve drugačiju energiju. Tako je. Uvjet je naravno da je riječ o akademski školovanim umjetnicima, ali još važnije od toga je da imaju taj jedan izražen pedagoški afinitet, da znaju raditi s djecom, prenijeti im to znanje, zaintrigirati ih, zadržati im fokus i pažnju. Ja nastojim isto tako raditi na decentralizaciji Hrvatske u smislu da imamo umjetnike iz različitih dijelova Hrvatske i ove godine smo izabrali 13 umjetnika iz zemlje i regije, tako da će nam zaista sudjelovati umjetnici iz Hrvatske, Slovenije, Srbije, Bosne i Hercegovine i Sjeverne Makedonije. Dok se upute daju djeci kako da nekako ovim bojama naprave svoju sliku, ja upoznajem još jednog umjetnika, molit ću vas da mi se i vi predstavite. Da, ja sam Boško Rupčić, karlovački sam autor, dugogodišnji sam sudionik Zilika na tih 15, skoro 20 godina i rado dolazim ovdje i radim sa djecom, a zapravo dolazim ili nekada sam i sam pripadao sustavu socijalne skrbi. Bio sam odgajatelj u sestrinskoj ustanovi u Domu za odgoj djece i mladeži na Baniji. Tamo smo radili sa drugom skupinom djece. I nekako to iskustvo Zilika je i meni poslužilo prije 20 godina da tamo ustanovim likovnu koloniju pod nazivom Prijatelji u gostima, koja evo ima isto tako dugu 20-godišnju tradiciju. Koliko zapravo ta umjetnost unosi nekog drugog svjetla, veselja, neke druge svjetove, evo djeci upravo koja su u sustavu socijalne skrbi? Pa puno toga, o tome se zapravo može govoriti na više razina, jel? Djeca koja su u sustavu socijalne skrbi, koja nažalost nemaju sreću da žive u svojim primarnim obiteljima, su u mnogo čemu lišena mnogih sadržaja. I da ne bi to tako bilo, mi se u ovakvim ustanovama ovakvog tipa trudimo da im oplemenimo život, da ih i kroz likovno stvaralaštvo uvedemo u ovaj čarobni svijet boja, da oni tijekom odrastanja budu jednaka drugoj djeci koja žive u obiteljima i da se u ničemu ne razlikuju, a i tu se skriva ta jedna arteterapeutska metoda, jer oni vrlo lako i puno lakše se prebrodete zapravo probleme sa kojima se susreću. Jednostavno kroz boje lakše izraze svoje interese, svoje emocije. Nije nužno da oni niti mi imamo pretenzije da oni postanu umjetnici, ali jednostavno stvaramo im jedan početak nekog interesa za nešto, a svi definitivno kroz to druženje odrastaju. Likovna umjetnost i likovno stvaralaštvo nema nikakvih granica. Ona je toliko neograničeno, prati razvoj ljudskog društva i zapravo i ova kolonija i sve dosadašnje, svih ovih 49 koje su prethodile, su bile zapravo kolonije koje su predstavljale okvir bez okvira. Ništa nije unaprijed zadano. Evo i ovdje, iako djeca gledaju neke predloške i tako, oni taj predloške odrađuju svaki na svoj način. I koloristički, i evo gastenski, gledajte. Ona to vidi i to je njen svijet i to je ta veličina i njihovog stvaralaštva i općenito kreativnog stvaralaštva. Da one neometane rade, da nešto iskažu u sebi. Evo, pogledajte, na njima se vide samo osmijesi, a to je i svrha toga. Još
jednog umjetnika koji uz mali zilik ovdje stvara kroz cijele dane. Molit ću vas da mi se predstavite. Ja sam Zoran Durbić, akademski slikar. Evo, počeo je zilik, moj 20. jubilarni, i uvijek je veselo sa djecom. Je li teško stvarati kad su svi oko vas u ovom žamoru, ili je upravo to neki pokretač? Pa, dođem sa određenim skicama, pa onda mi je malo lakše. Ipak čovjek nekako kad je u zatvorenom ateljevu malo lakše, ali ovo je neka druga ljepota. Ovo je rad sa djecom, je neko bogatstvo koje čovjek ovoga dobije od rada, od druženja sa djecom. I tako, uglavnom, mi jedva čekamo da dođemo tu, a i djeca znaju i isto tako jedva čekaju da to počne. A osim toga, mi se među sobom družimo, mi učesnici upoznajemo, družimo, i to isto. To je ljepota zilika. I to je ljepota, da. Zaviriti i za stol gdje se portreti brojni ovdje rade. Da. Djeca žele biti naslikana, nacrtana, a naš umjetnik... Gospodin Tintor, vi ste ovdje godinama, od kad ste na ziliku? Samo 25 godina. Eto, od 50 vi slavite 25. Je, upravo to, da. Pa što reći, kako je na ziliku, je se lijepo družiti sa djecom? Pa, cijelo vrijeme sam s djecom radio, inače, i ne mogu to izbjeći. I ne samo sa djecom, nego sve druge tretiram, nažalost, kod djecu kad vidim kako crtaju. Kad greše, onda ih popravljam, ne tako, ne ovo, ne ono. Imam osjećaj kao da sam stalno u razredu, a nisam već jedno 16-17 godina. Ali evo, ovdje imate priliku tjedan dana svakoga siječnja zapravo održati neke od radionica, ali i stvoriti neke svoje nova djela. Pa nešto sam, uglavnom ću raditi tu takve portrete, ali ja sam donio gotov rad i već nekoliko godina to činim, a sa djecom moraš biti dosta obazriv, zato uvijek nekako skromno priupitavam da li je zadovoljan sa portretom ili zadovoljna na neki način, i tako. A ja ću sad ovdje malo smetati. Jedan slikar slika konja, a jedna djevojka ga upravo promatra. Kako se ti zoveš? Tamara. Što se to ovdje događa? Jesi li ti zamolila da se upravo ovaj konj nacrta za tebe? Jesam. Evo, zamolit ćemo i našeg majstora da nam se predstavi, slikara koji je evo upravo stvara ovu prekrasnu sliku. Krnić Miroslav. Pa evo, došao sam na koloniju i ne mogu svoju sliku završiti jer moram njima pomagati. Stalno imaju neka pitanja. Non stop, to je zanimljivo, da. Volite dolaziti na zilik? Pa već 20 godina. I recite, kako je stvarati na koloniji? Kako je kada se zapravo nađete u ovom jednom okruženju? Jasno, toliko pitanja, toliko crteža se može napraviti. Mislim da je to opuštanje jedno. A kako bi vi predstavili svoj rad? Moja tehnika je kiparstvo, slikarstvo, od gline radim, tako da imam i na Ivu sam radio, imam puno tih radova od podruma do tavana. Okušali ste se u mnogim stvari. Sam u svima. Centar za pružanje usluga u zajednici Vladimir Nazor u Karlovcu već 50 godina domaćin je i organizator zimske likovne kolonije koja okuplja velik broj umjetnika koji stvaraju ili u koloniji svoje umjetnička djela koja kasnije ostaju u fundusu doma ili rade sa djecom na malom ziliku i prenose svoju ljubav i svoje znanje njima. Uz mene je jedna od odgojiteljica u domu. Molit ću vas da vi se predstavite
predstavite. Ja sam odgajateljica Gordana Halkić. 39 godina radim ovdje u ovoj ustanovi i bila sam aktivno sudjelovala ne kao umjetnica, nego kao odgajatelj i zaposlenik ove ustanove na 34 zilika. Pa kako je zapravo ovdje u vrijeme zilika? Vjerujem da se energija doma promijeni. Pa u stvari jako je gužvovito, jako veselo, prometno, od djece iz osnovnih škola, od djece iz drugih domova diljem Hrvatske, od novinara koji nas prate cijelo vrijeme. Tako da jako, jako puno ljudi prođe kroz ovu ustanovu u tih tjedan dana što se održava ziliku u našoj ustanovi. Moramo reći da Centar za pružanje usluga u zajednici Vladimir Nazor nije ustanova gdje djeca borave isključivo kroz cijeli dan, kroz tjedan dana, godinu. Neka djeca dolaze samo povremeno. Kod nas imamo poludnevni boravak gdje djeca dolaze na obroke i učenje i aktivnosti koje im njihovi odgajatelji organiziraju, jer nije samo učenje primarno, treba djeci pružiti neke druge sadržaje. I imamo smještaj gdje djeca borave 24 sata, 365 dana u godini, s tim da neka djeca imaju sreću da mogu vikendima, blagdanima, praznicima otići svojim kućama i biti u svojim obiteljima. A eto, kada su ovdje u domu, onda ovakva druženja i upravo ti posebni sadržaji koje im organiziraju su posebno važni za tu njihovu međusobnu socijalizaciju, za stvaranje veze. Pa je, to oni su jako važni. Malo im podiže samopouzdanje, stvaraju nova prijateljstva. S umjetnicima su oni vrlo slobodni, pričaju, druže se, pa čak i nakon zilika ostaju neka prijateljstva. Recimo, nekih davnih dana imali smo Ivana Rabuzina koji je sa jednom djevojčicom ostvario jako lijep kontakt i djevojčica išla k njemu i tako. To je u biti bit zilika, ta prijateljstva između umjetnika i djece, između djece drugih domova i naše djece, između djece iz drugih škola i naše djece, tako da, značenje zilika nije samo umjetnost, nego i sve ono što ih prati. Znači, podizanje samopouzdanja, druženje, zabava, nauče tehnike slikarske. I kad razgovarate s njima i ovako poslije zilika i kad radimo naše nekakve likovne radionice, oni vam znaju šta je akvarel, šta je tempera, ugljen, tako da, da je nauče puno na tom ziliku. A zanimljivo je što postoje te monografije, što postoje svi ti zapisi, što postoje fotografije svih zilika koji su do sada održani. Pa ima jako puno fotografija, jer i Marija Braut koja je bila fotografkinja službena dosadašnjih zilika, pa onda Iva Lulić koja je u novije doba bila tu taj službeni fotograf našeg zilika i ona je iz jednu lijepu priču izvela nakon tih zilika. Ona je smislila ideju Vila i Vilenjaka, gdje su naša djeca glumila te vilenjake i onda su Iva i ta njena ekipa šminkera, kostimografa, svega, odlazila na neka mjesta koja su se njima, bile su to livade, šume, pećine, rastoke, sve, i onda su ih pretvarali u vile i vilenjake i tako su nastali jako lijepe slike koje svako dijete je dobilo svoju sliku, a imamo ih i tu u fundusu. Hrvatski radio, uvijek prvi. Centar za pružanje usluga u zajednici Vladimir Nazor iz Karlovca već 50 godina domaćin je i organizator jedne velike zimske likovne kolonije poznatog zilika, a proslavili smo evo tu obljetnicu uz jednu lijepu predstavu. Djeca su se pridružila, pripremila, ispričala cijelu jednu priču. Uz mene je sada i ravnateljica centra Nataša Horvat, pa eto, možda da nam u nekoliko riječi pokuša te približiti što sve u centru radite sa djecom i što se sve s njima radi upravo vezano uz ziliku, uz ovo umjetničko stvaralaštvo.
Dobro večer. Evo što se tiče samog zilika, sa djecom se prvo sudjeluje općenito u pripremama zilika. A to znači od onih početnih aktivnosti, od fizičkih pa sve do onih gdje oni trebaju participirati sa svojim radom. Daju im se upute što će se odvijeti, jer uvijek ima i nove djece koja nisu sudjelovala, a imamo nažalost djece koji moraju biti pri nama duže niz godina, pa oni već znaju što to nosi sa sobom, ali na jedan vrlo pozitivan i emocionalan način prenose to drugoj djeci i govore im koliko je to lijepo. Sama djeca sudjeluju na tim radionicama koje mi zovemo Mali zilik i na taj način interaktivno sudjeluju i stvaraju umjetnosti svoje perspektive. Njihova djela bivaju izložena u našoj dvorani u kojoj se održavaju radionice i oni zapravo nakon toga su ponosni, oni se vole pohvaliti s tim što je nastalo, a naša se izbornica doista potrudi da sve te radove na neki način ovjekovječi i stavi na stranice da budu vidljive i dostupne svim zainteresiranim ljudima. Eto, ova sama proslava 50. obljetnica bila je prilično vesela i moramo reći da ste dodijelili dva priznanja, nažalost posthumno. Da, nažalost posthumno. Evo, mi smo doista gajili nadu da će gospođa Dana, koja je preminula prošle godine, uspjeti nekako s nama proslaviti taj 50. zilik, pa makar ono što kažu ljudi bi je nosili. Ona je zapravo bila, kao što sam rekla, idejna začetnica, ona je to predložila svome suprugu, jer su oni bili prijatelji tadašnjeg ravnatelja i dugogodišnjeg ravnatelja Petra Cara, koji je, kao što ste čuli, bio odličan pedagog i to je prepoznao. I zapravo ja doista mislim da nitko od njih nije bio svjestan do kud će to gurati, kamo to vodi i zapravo koji doprinos će oni dati, ne samo zajednici djeci, nego cijelom društvu i umjetnosti. Znači, iduće godine 1975. započinje s radom i Mali zilik, koji je organiziran za talentiranu djecu u stručno vodstvo gospođe Jelice Crnković. Doista je bilo vrlo svečano na samom otvaranju izložbe 50. zilika, a uz mene su sada djeca koja su priredila jednu posebnu priredbu u kojoj smo doznali sve o ovogodišnjem ziliku. Kako se zovete? Tamara. Sara. Sara. Iva. Bruno. Damjan. Lea. I tu su nam dvije odgojiteljice. Željka. Ana Marija. Eto, mnogo je ljudi radilo na ovoj priredbi, vi ste samo jedan dijelić tog cijelog jednog velikog pogona. Pa što biste mi rekli, kako je bilo pripremati priredbu, o čemu se radi, je li vam nešto zapelo za oko, za uho? Pa bilo je jako lijepo, stvarno smo lijepo napravili i mislim da smo svi ponosni. Što ste nam sve ispričali? Pa ukratko smo ispričali svo ovo vrijeme, kako se događalo, što se radilo na ovih 50 godina, godinu po godinu smo ispričali. Bilo je teško, bilo je treme, ali smo uspjeli. Kako vam se čini, je li to sve od početka bilo isto kao i sada ili je bilo i drugačije? Pa bilo je drugačije. Sad je sve više onako, malo modernije nego što je nekad bilo. A osim vas nastupao je tko još? Plesni studio Zorindom. I glazbena škola Karlovac. I na kraju je bilo neko iznenađenje. Matija Cvek. Matija Cvek, jeste li s njim zapjevali? Ne. Neki jesu, neki nisu, ali eto. Većinom jesmo. Bilo je to dobro iznenađenje. Da, je super. Kaže djeca, tjedan, dva radilo se upravo na ovoj priči, no ja vjerujem da ste vi radile i puno duže, jer trebalo je doista sve to nekako pospajati u jednu priču. 50 godina nije lako staviti u 10 minuta. Nije lako. Kolegica Željka se potrudila osmisliti cijeli program u koji smo uklopili i naše plesače iz Zorindoma, gdje pleše jedna naša korisnica, i naše prijatelje iz glazbene škole, i naš zbor, a trebalo je nekako i prikazati cijelu tu priču od samog postanka zilika, a Željka se stvarno potrudila napraviti tako nekakvu priču, a mi drugi smo onda odgajatelji uletili, dosta nam se djece razbolilo, pa smo morali malo glumiti, pa smo se pozabavili sa kostimima, sa rekvizitima i nekako kako svi to zajedno radimo, zapravo se dobro zabavimo i evo, zato je vjerojatno rezultat ispao odličan. Željka, vi ste doista morali proučiti svu tu literaturu povijesnu, informacije pronaći. Je, točno, ali pomoglo nam je to što sam ja prije par godina radila vremeplov zilika,
na, ne znam, 46. ili 47. Ziliku, jer smo tada prvi put sudjelovali u Noći muzeja, pa je naš prostor cijeli bio otvoren za posjete i tu smo onda zapravo najveći dio posla odradili. Sad je bilo samo problem kako to smanjiti, ukalupiti u nekakvih 10-15 minuta, jer ima jako puno zanimljivosti i informacija iz svih tih godina. Zaista je svaka posebna na svoj način i drugačija i sad je bilo baš teško zapravo probrati te nekakve najzanimljivije dijelove. Pa djeca, evo, zanima me život u domu u vrijeme Zilika. Koliko se promijeni, koliko je sve drugačije? Najednom vam po hodnicima šeću neki umjetnici, nešto rade, vi postavljate pitanje, evo pokušajte se nekako malo sada prisjetiti kako to izgleda u domu. Žive čak s nama na odjelu. S vama su na odjelu. Tako je, imamo društvo. Jako je lijepo vidjeti druge ljude koji isto pokušavaju prići s nama, kao vidjeti kako je to zapravo u domu živjeti. A dobro upoznat nove ljude i onda je više zabavnije kad smo ovako mi, bolja atmosfera kad nas je više. Družite se onda sa umjetnicima? A, da, meni je drago tako pitati umjetnike kako su. Njima to puno znači jer su oni prevalili dalek put, tako da, da se oni osjećaju ugodno ovdje gdje jesu. Misliš li da uspijete u tome, da se oni doista dobro osjećaju u vašem domu? Pa mislim da naš jedan pozdrav njima srca rasplamsa. A kako je vama živjeti u domu kada su umjetnici s vama? Je li to onda neko posebno? Ne idemo spavati ranije. Ne idemo spavati u 9. Puste vas da se ostanete družiti s njima? Tako je. Koji su još prednosti kada umjetnici dođu? Imamo radionice ujutro i popodne, pa onda ne moramo raditi toliko stvari. Zadaće i zaduženja i tako to. A i zaduženja se malo smanje? Da. Mislim, mi inak na brzinu sve napravimo, onda se žurimo, obučemo, onda idemo preko dole na radionicu, ono, nemamo baš više puno učenja. To je super. A koja su to još zaduženja u domu? Čišćenje, pospremanje svojih soba i učenje. To je nama glavno zaduženje. A ima li ovakvih i sličnih aktivnosti tijekom godine u domu gdje se pjeva, pleše, druži? Ma mi vam obilježavamo sve moguće datume, čega god da se sjetimo, od blagdana i svega. Onda najviše zapravo radimo na uređenju svog prostora i onda tako obilježavamo te dane, pa je tu jako puno kreativnog rada i izmišljanja koje čega i dosta nam zapravo imamo i suradnju sa Carpe Diemom, koji onda radi isto različite radionice s djecom, tako da je cijelu godinu je zapravo aktivno. Uključujete li se vi kroz cijelu godinu i ostale aktivnosti u domu? Plešete, pjevate, glumite? Plešemo, glumimo, apsolutno sve. Pomažemo odgajateljima urediti naš prostor kako bi ne samo drugim ljudima, već i nama bilo lijepo. A također pomažemo i u kuhinji kuharima kad treba pomoć ili tako nešto. Da. A mislim i mi isto i mali nekad isto pomognu pospremiti suđe, nešto ako nas zanima neko jelo da skuhamo, napravimo, da se naučimo, Jana. Za daljnji život. A što ti najviše voliš raditi? Pa meni je drago tako da pomognem odgajateljima kad im treba. Mislim, to njima puno znači, a meni nije toliko problem. A pomažete li jedni drugima, vi stari i mlađima, pogotovo novima kada dođu? Da. Svima smo podrška. Je to važno? Je, važno je. Vama bilo važno kad ste došli? Je. Jako. Puno jako, baš treba nam je neko ko je prije bio u domu i da bi nam pokazao kao kako se zapravo živi. Prilagodio nas na to sve što nas očekuje za dalje život. Treba određeno vrijeme, kako bi se treba, a kad dođemo u dom treba određeno vrijeme da se prilagodimo životu. I na kraju nađete prijatelje. Da, i... znači, većinom smo onak, svi se zajedno družimo, na večer igramo igre. Mislim, većinom smo svi zajedno, ono, i dobri. Skoramo dečki s dečkima. Da. A nekakvi pomiješani dečki dođu nama gledati film, tako preko noću, da. Eto, lijepe riječi, na kraju svi se družite. Pa onda pozivamo sve na druženje i tijekom Zilika i drugih aktivnosti u vaš dom, a naravno i da pogledaju ovu izložbu i da bace oko na društvene mreže gdje će sigurno biti neka od fotografija sa ovog događanja. Hoćemo ih pozvati da dođu, da pogledaju, da budu dio Zilika. Da, mi vas pozivamo da dođete na naš Zilik, Centar za pružanje usluga zajednici Vladimir Nazor 10.
Hrvatski radio, uvijek prvi. I u večernjim satima svečano je otvoren 50. Zilik uz prekrasnu izložbu sa velikim brojem izloženih slika autora, ali moramo reći da je to samo mali dijelić onoga što Zilik ima. Uz mene je izbornica Zilika Sonja Švec-Španjol. Pa što reći o ovoj izložbi, zašto do kraja veljače doći u galeriju? Pa treba doći prvenstveno zato što dijela koje smo večeras predstavili javnost nema priliku često vidjeti, jer većina njih stoji nažalost u depou ili je posuđena javnim ustanovama u gradu Karlovcu i Zagrebu. Iz fundusa koji broji preko 2100 umjetnina selektirala sam ukupno 150 radova, 100 umjetnice i umjetnika koji su sudjelovali na Ziliku od početaka do danas. Samu izložbu sam podijelila u nekoliko cjelina. Prvo, naši naivni kip i slikari s kojima je počeo Zilik, jer su upravo oni bili prvi sudionici prvih nekoliko godina. Zatim smo predstavili dijela najvećih hrvatskih likovnih umjetnika 20. i 21. stoljeća, koji su poznati široj javnosti i koji su najvrijedniji dio fundusa. Posebnu sekciju čini grupacija karlovačkih umjetnika, lokalnih umjetnika koji su od samih početaka pa do danas sudionici Zilika, da pače za vrijeme trajanja Zilika jedan dan u tjednu je posvećen upravo njima. I zadnju grupaciju čine radovi mlađih generacija koje su posljednjih 5 do 10 godina dosta prisutne na Ziliku. A i zanimljivo je što na samo otvorenje dođu umjetnici koji su kroz godine sudjelovali na malom, velikom Ziliku, jer žele vidjeti što se događa, žele vidjeti svoje prijatelje, kolege i biti dijelom ove cijele priče. Tako je, ova izložba je jedno divno sjecište oko bivših, sadašnjih, a možda i potencijalno budućih umjetnika koji će sudjelovati na Ziliku. Naravno da umjetnike zanima i što rade njihove kolege, naravno da ih zanima i vidjeti dijela prethodnih velikana hrvatske likovne umjetnosti i jednostavno razmijeniti dojmove, a i vidjeti možda kako su najveća hrvatska imena stvarala dijela dok su bili na Ziliku. Da li su možda bili inspirirani tim okruženjem i djecom i izašli iz nekakvih svojih okvira ili su se držali svog specifičnog likovnog rukopisa. Iz godine u godinu na samom otvaranju Zilika uvijek je veselo, djeca pripreme svoj poseban program, ovogodišnji je bio najposebniji. Najposebniji, jer ipak 50 godina nije malo, treba adekvatno obilježiti. Ja mislim da oni najbolje dočaraju to jedno bogatstvo i toplinu Zilika. Rade sa nekoliko svojih odgajateljica koji ih pripreme i interpretiraju zapravo povijest od samih početaka sa onim naglascima koji su nekakvi vrhunci Zilika bili do danas. I ne znam, evo, sudeći po sebi, nekako kroz crtiće, filmove ili nekakve nastupe, najviše mi je ostalo u sjećanju nešto, pa je možda i najbolje kroz tu interpretaciju djece da ljudi spoznaju važnost Zilika. I što možemo reći našim slušateljima? Izložbu mogu pogledati do kraja veljače. Tako, izložba traje do 29. veljače. Svakako neka konzultiraju web stranicu Galerije Vjekoslav Karas, jer je malo specifično radno vrijeme kako koji dan, no izložba je otvorena za sve posjetitelje, ulaz je besplatan, katalozi su također besplatni i svakako bih preporučila da posjete izložbu, jer rijetke su izložbe gdje na jednom mjestu možete vidjeti ovoliko različitih umjetnika, različitih generacija i različitih stilskih izričaja. A nakon 29. veljače izložba seli. Tako je, izložba seli u Zagreb, gdje će biti predstavljena, otvorenje će biti 13. ožujka. Također će trajati do kraja mjeseca, ali moram napomenuti da s obzirom na izložbene mogućnosti galerije AMZ, gdje će se održati izložba, bit će u radikalnom smanjenom opsegu, jer jednostavno iz
galerijski prostor je puno manji, tako da preporučila bih ipak da dođu na izlet u Karlovac, jer ovdje mogu vidjeti zaista 150 djela. Za Zagreb ćemo možda same one vrhunce izabrati i predstaviti zagrebačkoj publici. Biće to izbor izbora. Tako je, uža selekcija. I još jedna izložba bit će zanimljiva, koju će svakako trebati pogledati. Na kraju Zilika svake godine imamo priliku vidjeti što se to radilo tijekom tjedan dana. Naš svaki Zilik zapravo zatvaramo svečanim otvorenjem izložbe radova koji su nastali na Velikom Ziliku. Znači, to su radovi koji će naši umjetnici, 13 umjetnika iz zemlje i regije, raditi tijekom ovog tjedna, ali i selekcije radova koji će nastati na Malom Ziliku, na likovnim radionicama od ponedjeljka do petka. Imamo jako zanimljive voditelje i teme radionica na Malom Ziliku, tako da vjerujem da će i rezultati, odnosno sami radovi, biti izuzetno bogati i raznovrsni, tako da slobodno nam se pridružite u petak 26. siječnja, kada je Noć muzeja. Ako šećete muzejima i galerijama, svratite u Centar za pružanje usluga Vladimir Nazor. Ako niste planirali biti u Karlovcu, neka ipak Karlovac bude vaše odredište. Neka dođu, jer imat ćemo također i prigodni program, nešto malo domjenka za druženje, i svi naši umjetnici će biti u petak prisutni, pa ako želite ih upoznat, malo popričati s njima o njihovoj inspiraciji ili doživljaju sa Zilika, da pače. Upoznajemo jednog od umjetnika koji će boraviti tijekom cijeloga tjedna u Karlovcu na Ziliku. Siniša Reberski je uz nas u ovome trenutku na Velikom Ziliku, ali tijekom godina bio je sudionik i ovog Malog Zilika, gdje se puno radilo sa djecom. Pa Siniša, što reći, Zilik je jedno posebno događanje gdje se umjetnici susreću sa djecom. Pa da, svakako. Evo, prvi kontakt s Zilikom je ulazak u dom i u jednom trenutku shvatiš da u stvari ne treba ništa puno, odmah se prešaltaš na nekakav dječji mod i sve bude tako prirodno i oni te prihvate sasvim normalno, kao da si jedan od njih ili možda, ne znam, neki malo stariji klinac, ali polako se taj dječji štih uvuče i već sad u ovom trenutku vidim da razmišlja malo drugačije nego svakodnevno. I zapravo ugodno je to druženje sa djecom, oni nekako drugačije vide taj svijet u kojem živimo, pa vjerujem da će i vaše stvaranje biti posebno tijekom ovih tjedan dana. Pa evo, moja prijašnja iskustva su bila takva, došao bi na Mali Zilik, nekakvu radionicu odradio i to je već bilo super interesantno, jer bi se klinici taj čas uključili, oni su odmah htjeli nešto raditi zajedno, ispitivali su kako se crta ovo, kako se radi ovo, tako da ja sad ovu suradnju koju sad ovih par dana trebamo stvoriti, vidim u tom svijetu nekako je kontakti s klincima, nekakav zajednički rad i neki, ne znam, feedback. Imate li neku ideju u kojem smjeru će krenuti vaše stvaralaštvo, u koju tehniku ćemo se ubaciti? Mislim da mi je ideja jako nedefinirana, ali da će se iskristalizirati. Hoće li kaligrafija biti u tome svemu? Biće to sigurno, to ne mogu pobjeći, to je moja dijagnoza. Što god se radi, kaligrafija je tu negdje. Je. Ali i djeca to vole. Vole. Interesantno, mislim da nam je pisanje u školama u krizi, ali vole vidjeti lijepa slova i malo se okušavaju, ali često puta ih preplaši kad se treba puno truditi, ali ima i onih upornika. Damir Facon Grdiša, umjetnik je koji je sudjelovao na Ziliku, radio je sa djecom u domu, pokazao je svoje umijeće, a djeca su onda reagirala upravo na to. Kako ste vi doživjeli Zilik tijekom vašeg sudjelovanja? Pa ja sam ga doživio kao jedno izrazito emotivnu i altruističku manifestaciju u kojem mislim, u ovom slučaju mi likovnjaci imamo mogućnost se izraziti sa djecom koja su uvjetno rečeno u ranjivijoj formi ili stanju i na taj način eventualno sublimiramo
njihove okolnosti u nekakvu pozitivnu pozitivni rezultati i ispunu vremena po meni na kvalitetan način. Eto, na ovom otvorenju 50. obljetnice, 50 godina Zilika, imamo doista priliku uživati u likovnim radovima brojnih autora. Jeste li uspjeli vidjeti malo što je sve izloženo, na koje autore nailazimo, ima li tu nekih iznenađenja? Mislim, nema iznenađenja, zato što, mislim, iznenađenja ima u tome jer vidim da su svi najkvalitetniji autori iz druge polovice 20. stoljeća u Hrvatskoj sudjelovali. Neki su baš ono izrazito renomirani, a oni koji nisu toliko poznati svojom kvalitetom ne zaostaju. Znači, ako eventualno nemaju taj nekakvi prestiž i renome, tu ćete vidjeti zasigurno sve dobre radove. Znači, ovo je mjesto koje svatko treba posjetiti, ima vremena do kraja veljače. Apsolutno. Mislim da je i van konteksta Zilika je, da je to jedna onak za likovne sladokusce prilika da u Karlovcu na miru pogledaju jedan tako veliki opus koji na kraju krajeva i Karlovac ima kao grad. Ne? Matea Rusak jedna je od umjetnica koja je sudjelovala na Ziliku kroz ove godine. Ove godine ste ovdje na otvorenju, malo se družimo među svim ovim umjetnicima uživo i na slikama, na slikarskim platnima. Pa eto, Matea, kako biste vi Zilik nekako predstavili našim slušateljima? Kako ste ga vi doživjeli u onim godinama kada ste sudjelovali? Pa bila sam, znači, na Malom Ziliku, održala sam radionice jutarnju i popodnevnu za djecu i za mene je Zilik jedno posebno iskustvo, pregršt emocija i od strane djece i od strane odgajatelja, i na mene je to zaista jako puno utjecalo. Bilo je prekrasno raditi s djecom, bilo je prekrasno biti u domu i zapravo mislim da svaki umjetnik bi trebao to iskusiti i naravno svaki posjetitelj koji obiđe izložbu da osjeti svu tu i energiju i ljubav i sve zapravo što Zilik jest. Među tom djecom uvijek se pronađe barem nekoliko njih koji imaju tu umjetničku crtu, ali možda nisu do tog trenutka imali priliku nekako ju iskazati. Pa da, znači sva djeca su bila jako i kreativna i radišna i iako ih je bilo brojčano jako puno, bilo je zaista potpuno drugačije raditi nego kad ste na primjer u razredu, jer radim u srednjoj školi i nažalost poslije toga nisam mogla sudjelovati na Velikom Ziliku, ali svakako imam nekako u glavi da se moram još jednom vratiti. Slušali ste reportažu snimljenu u Karlovcu na 50. Ziliku, zimskoj likovnoj koloniji koja iz godine u godinu u Centru za pružanje usluga u zajednici Vladimir Nazor okuplja likovne umjetnike i umjetnice. A s vama su bili za tonskim pultom Davor Čajko, glazbu je birao Dinko Komadina, a ja sam Sandra Maričić. Do slušanja!